S nama je doktorica znanosti Jelena Obradović-Mojaš, a najavit ćemo među ostalim, ako ćemo temu sigurno sam i proširiti, današnje predavanje Korčulanski trag u biografijama žena obitelji Zamalja. Jelena, dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u Korčulu i ja ću za sam početak odmah vas pitat kakva je vaša veza s Korčulom, zato što znam da je zapravo svaki put kad ste u prilici ponosno ističete. Da, to je točno, zato što je Korčula moj prostor mog ženskog ishodišta. Makar je otok, ja je doživljavam sa ženskim prizivom moja Korčula, moj ženski otok. Jer su zapravo tu sve moje ženske pretkinje. Tako da negdje tu energiju žene otočke ja zaista baštinim upravo iz Korčule. I nosim je zaista na jedan sentimentalan način. Možda taj sentimentalan način je u progresiji s obzirom na moje godine. Dakle, što sam starija, to sam, što se Korčule tiče i mojih pretkinja s ovog otoka, to senzibilnija. Dolazite li onda i češće na Korčulu? Pa zapravo ne. To je možda malo anakrono, možda je to baš sve skupa i tako. Zbog toga ne baš, ali volim doći tu. I moram priznati zapravo da mi je ovaj put izrazito sentimentalan, zato što od mog posljednjeg puta kad sam bila na Korčuli, bila sam točno možda nekoliko dana prije korone i prije no što je uslijedio lockdown. Tad su na ovom otoku bile 3 žene iz moje obitelji kojih sada više nema. Tako da mi je to negdje... Moj dolazak ovoga puta na neki način je omaž tim ženama i zapravo negdje da, sentimentalno smo u nekoj laganoj, nježnoj onostranosti i ovoga puta. Jednostavno je nemoguće odvojiti u vezu Korčule. Pa da, mislim, meni je Korčula vezana za sentiment. Meni su uopće čuvstva i osjećaj i sentiment važni, i gradivni i formativni. Gotovo kao i onaj pojavni svijet našeg bića. Tako da mislim da upravo taj sentimentalni talog koji nosimo u sebi nas dobrim dijelom identificira. A osim toga, ako ćemo baš o tom sentimentalnom talogu u ženama, mislim uopće u ljudima, ali evo sad smo se negdje ipak negdje locirali na pitanje žena. Recimo u 19. stoljeću, a to je vrijeme žena o kojima ja govorim i o kojima će govoriti moja buduća knjiga, jer moje predavanje je negdje propitivanje javnosti kako bi možda mogla biti dočekana moja knjiga u toj percepciji čitateljskoj. Tako da su ova moja predavanja zapravo glasna razmišljanja. Sviđa li vam se to? Sjajno. I treba li to pisati do kraja? Hoće li se čitati kad je tiskam? Ali htjela sam reći, to apropo osjećajnosti i žena, recimo u 19. stoljeću, pa zapravo na prijelazu 19. u 20. primjerice, jedan vrstan pedagog, Basariček, je vrlo jasno rekao da ono što definira muškarce su razum i volja, a ono što definira žene su mašta i osjećaji. Gle, mislim, ja ne negiram moju maštu i moje osjećaje, ali isto tako ni ne odbijam razum i volju. Dakle, hoću reći, ta percepcija žene se mijenjala, a osjećaji su nešto što je vrlo duboko sondirano uopće u taj ženski svijet. Jer ženski svijet je negdje bio imanentan i majčinstvu i uopće to jednom čitavom vrtlogu osjećaja i poroda i boli i radosti i tuga i sve je to negdje iz srednjevjekovlja preneseno u 19. stoljeće gotovo u vrlo sličnim gabaritima. Je to baš bilo povezano uvijek samo za žene, a muškarcima se kao to nikad nisu smjeli. A ni dan danas nerijetko se čuje nemoj plakat, nemoj iskazivati osjećaj. Da, to je to potiranje nečeg što je zapravo antipokušaj jer nije imanentan čovjeku. Nije imanentan živom biću, mislim, kako god. Meni se čini da uopće to pitanje žena i propitivanje ženskog statusa kroz prošlost, ali sve do ovovremenosti, uvijek ima smisla. Mislim da svako glasno razmišljanje je i kritičko propitivanje stvarnosti, onodobne, ovodobne. Mislim da su žene sa svim mijenama kroz prošlost, a zaista od onih
arhetipskih poimanja, dakle žene svedene u taj intimni prostor majčinstva, reprodukcije, rodne redukcije i konstrukta. Ja zaista mislim da je to pitanje konstrukta, jer jednostavno je to tada odgovaralo strategiji društvenih promišljanja. Očito se nije moglo ni znalo drugčije u tom kontekstu i u okviru takvih okolnosti. Ali mislim da bez obzira na te mijene žene koje su iz tih svojih nevidljivih sfera polako kroz desetljeća ugledale svjetlost svoje društvene pozicije, pa i važnosti, pa i funkcije, pa i vidljivosti. To je opet nešto što su se žene izborile zapravo sa sebe. Da. Mislim, to je nešto što se kolokvijalno vezuje s feminizam, makar to se i ne može isključivo vezati uz feminizam, jer ima puno šire značenje, osim toga traži interdisciplinarnost, ali ja zaista mislim da je to bilo pitanje konstrukta, koji je bio takav kakav je, kažem, u strategiji društvenih promišljanja, ali u svim tim mijenama žene mislim da su oni bile ono što suvremena antropologija prepoznaje pod pojmom gatekeepers. Oni zaista to jesu i metaforički i stvarno, jer u njima jesu bili ključevi života i ključevi postojanosti i kontinuiteta. U mnogo čemu i ključevi njihova svijeta, bez kojeg zapravo, mislim, svijeta bilo ne bi. Jelena, vi ste urednica na Hrvatskom radiju, docentica na odjelu povijesti Jadrana, Mediterana, sveučilišta u Dubrovniku. Objavljujete knjige, nadamo se da će uskoro i nova znanstvene i stručne radove s područja kulturne antropologije, povijesti žena, povijesti i svakodnevnice. Zaista bogata biografija već za sad. Vjerujem da još toga vas dosta i čeka i da ćemo još dosta o vama i čuti. Ba dobro, nije to baš nešto osobito bogata biografija. Zanima, kad ste osvijestili taj pojam i taj trenutak baš propitivanja položaja žena, baš od 18., 19., 20. stoljeća? Zapravo slučajno. Naime, da, moja matična vokacija je, dakle, ja jesam urednica na Hrvatskom radiju. I to je moja to je moj profesionalni poziv. Međutim, svo to vrijeme volim istraživanja, volim propitivanja i to radim iz ljubavi, iz nekog svog ocijuma. I tu sam vrlo kritična. Tu sam zapravo užasno kritična, zato što se uvijek pitam je li to vrijedno pažnje javnosti, odnosno je li to vrijedno, ne mislim javnog interesa sad u nekim predimenzioniranim oblicima, nego jednostavno je li to dovoljno relevantno da bi to nekoga moglo zanimati, osim što ja to volim i što to mene zanima. To što ja to volim ne znači da je to i relevantno. Ili bi to već bilo dovoljno. Da, dobro, ali hoću reći, ja mislim da tu imam vrlo jasan stav. A što se tiče pitanja žena, sasvim slučajno, istraživala sam nematerijalnu baštinu i istraživala sam u arhivima, iščitavala literaturu, i onda jednostavno u arhivskoj građi su mi se ukazale neke nišice koje su, kako mi to volimo reći, drugima prošli ispod radara, a mogli su ih registrirati, ali iz nekog razloga nisu. Meni su se učinile dovoljno podatne i povodne da bi se time pozabavila. Imala sam sreću da sam našla neke dobre izvore, neke dobre dnevnike, neka dobra osobna pisma, jer mislim o ženama izvori uglavnom šute. Žene nisu bile u fokusu, tako da o njima se uvijek saznaje sekundarno, iz nekih memorabilija, iz nekih arhivalija, iz nekih uspomena. Tako da se tu uvijek iz nekog sekundarnog očišta mogu zaista ugledati vrlo lijepe i zanimljive životne priče, pa i biografije. Sad je pitanje što znači relevantna biografija? U onakvoj vrsti povijesti kakvu ja volim zagovarati, a to je recimo dakle, ta totalna povijest, bez tog segregacijskog odnosa prema ženama, a one i jesu ušle u rakurs kad se shvatilo u 20. stoljeću, dakle nakon te historiografije koja je tematizirala velike osobe, dakle ne znam, vojskovođe, ratove, kraljeve i uopće tu vrstu političke povijesti. Kad se zašlo u povijest svakodnevice, kad su se otkrile te slike koje zaista nose vrlo potentno svoje priče i zanimljive faktografije,
onda se zapravo shvatilo da i žene kao marginalna skupina isto tako zahtijevaju i mogu imati sasvim dovoljno razloga za istraživanje. Meni je povijest žene vrlo zanimljiva zato što, mislim, možemo vremeploviti. Osim toga imamo i neko insajdersko razumijevanje, jednu višu razinu empatije. Nije nam strano propitivati te osjećaje, jer, mislim, kako bih rekla, mi znamo da su porodi bili vrlo česti i znamo da je bio visoki mortalitet, kao i natalitet. I sad, ne znam, recimo jedan francuski teoretičar Rieu će reći da ta razina tuge i straha nije baš bila tako visoka i razvijena, jer se znalo da je natalitet visok, ali da je mortalitet visok. Da se onda negdje mogla kao kontrolirati ta emotivna mapa. Ja ne mislim da je to tako, bez obzira što uvažavam te okolnosti i sigurno su imali nekih utjecaja, ali ja ne mislim da je to ključno u tom pogledu. Dapače, ja mislim da su te neke kategorije vječnih osjećaja, tipa straha, užasnosti, tragedije, tuge, radosti, ljubavi. Mislim da je to bilo jednako postojano i jednako živo u svim razdobljima prošlosti. Ne bih nikad reducirala, niti bih ikad minorizirala osjećaj tuge kod majki, recimo u 19. stoljeću kad imaju mrtvorođenčadi. Da, to mislim da nije. A kad ste spomenuli vojskovođe, vojnike, odlazak u rat, tu je zaista opet pokazatelj, zapravo pokazuje se kroz povijest koliko je ta ženina uloga minorizirana, jer one su zapravo ostale doma. Pa da. Ostale su doma, one su sve vodile, sve je bilo na njima. One su prehranjivale, one su radile, one su održavali zapravo taj svijet da se ti isti muškarci gdje vrati doma. Gatekeeperi. Mislim, moja prababa s otoka Korčule, nakon što je dida pošao u Novi Zeland raditi u nekom rudniku i nikad se više praktički nije vratio, je ostala sa 4 kćeri na ovom otoku. Gle, žena sa 4 kćeri. I s mužem koji se nikad nije vratio iz Novog Zelanda. Mislim, tamo je i umro. Prema tome, hoću reći, ta snaga žene je nešto što je meni fascinantno i što mislim da nikad nije dovoljno istraženo i rečeno i mislim da uvijek ostaje dovoljno... Da. I mislim da uvijek ostaje dovoljno prostora za iščitavanje novih taloga i novih slogova uopće u razumijevanju kompleksnosti njenog položaja. Apsolutno. Osvrnut ćemo se, odnosno kasnije ćemo se još vratiti malo da povučemo neku paralelu tad danas. Ali bi se malo zadržala upravo na obitelji Zamanja i na te zapravo žene o kojima ćete i danas govoriti. Na predavanju, da. Na predavanju, pa prvo da malo riješimo misteriju oko ovog prezimena Zamanja. Zamanja, da. Zamanja, makar je tu bilo i, to je dakle, mislim, talijanizirani oblik njihova prezimena, to je prezime jedne od dubrovačkih vlasteovskih obitelji i kroatizirana verzija je Zamanjić ili Džamanjić ili Džamanja ili u starijim oblicima, jer oni su u Dubrovniku zapravo od kasnog srednjovjekovlja bili kontinuirano prisutni sve do pada Republike i bili onako jedna od etabliranih, kao, mislim, gle, Dubrovačka vlastela u svojoj etimologiji nosi svoje važno obilježje. Oni su vlastela jer imaju vlast. I to je dakle nešto što ih bitno čini drukčijima od ostalih staleža. A osim toga, mislim, građanski stalež nije bio ništa manje bogat, pogotovo nakon uzleta trgovine, pomorstva i svega. Ali ono što ih je bitno razlikovalo od vlastele je to što nikad nisu mogli imati vlast, jer je Dubrovačka republika bila aristokratskog ustroja i jednostavno tu su stvari bile vrlo, vrlo jasne. Zamanje su jedna od tih obitelji, makar, znate, to vam je sa vlasteovskim obiteljima, a to je silno, precizno, dobro i nenadmašivo zapravo istražio i uopće pozicionirao pokojni akademik Vekarić u Zavodu za povijesne znanosti Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Dubrovniku i uopće taj zavod akademijin u Dubrovniku sa svojim stručnjacima kojeg sada ih vode nakon smrti Nenada Vekarića. Taj zavod sada vode akademkinja Nela Lonza i profesorica doktorica znanosti Vesna Mijović. Taj zavod ima fascinantnu produkciju istraživanja i uopće istraživanja u Dubrovačkom arhivu i praktički zahvaljujući njihovim vještinama i radu jako puno se uopće i zna o svim segmentima i slojevima tog bogatog
bogatog povijesnog taloga Dubrovačke republike. Dakle, Zamanje su jedna od vlasteovskih obitelji, živjeli su u Dubrovniku sve do pada Republike. Nakon pada Republike, kao i mnogi drugi, uglavnom su se odselili. Tako da je tu zapravo cijela mudrost oko prezimena. Kao i svi ostali, došli su od nekud u Dubrovnik u ranom srednjovjekovlju i tu ostali. Kažem, imali su jako puno svojih ogranaka, tako da ja vama sad mogu nabrojiti ajde neću reći 50, ali 5 imena sa prezimenom Zamanja, a da nisu u bliskom rodu, ali da su recimo 4., 5. rođaci. Inače u vrijeme Republike moglo se vjenčavati u 3. korijenu, to je sad notorna činjenica uz neke posebne... Tako je bilo i poželjno, jasno. A mislim, zato što su bili hermetični, jer su se vjenčavali samo međusobno i onda je to jednostavno posljedično imalo takve reperkusije. Ali eto, Zamanje su vlasteovska familija koja je ostavila svoj trag u vremenu Republike i u vremenu grada. Možemo li malo čuti više o Karloti? I zašto je ona Karlotu sam odabrala samo zato što je rođena na Korčuli. Nama dovoljno. Da, dovoljno. Pokušala sam baš pročitati iz vašeg grada. Ne zna se točno gdje je bila kuća, je li tako? Ne, to nisam uspjela otkriti. To zaista nisam uspjela otkriti. Što bi možda nama bilo možda bi se i moglo. Gle, ja nisam, mislim možda bi se i moglo, ali nije mi to do sad pošlo za rukom. Ali činjenica je, njen otac je bio, dakle, Karlotin djed Mate Zamanja je bio povjesničar i pjesnik. I on je jednostavno živio na nekoliko mjesta kao činovnik, dakle, ovisno o svojim... On je bio prva generacija razvlaštene vlastele, ali je, kao i svi ostali, bez obzira što je Republika propala, bez obzira što je više nije bilo, ali oni su svi negdje nosili u sebi te neke zamrznute svjetove republikanskog odgoja i uopće tog raguzejskog nasljeđa. I Karlota je zapravo negdje u refleksiji svog života i primila nešto od tog inputa naslijeđenog. Makar njen djed više nije bio živ kad se ona rodila, ali je bio živ njezin otac koji je također negdje primio tu svjetlost uspomena, recimo to tako, i pronosio to u svom životu. Njezin otac Jeronim, ali u knjigama Girolamo, jer sve je naravno bilo pisano talijanskim, ili ako je se radilo o hrvatskom jeziku, onda je bio pisan talijanskom grafijom, tako kako god. Dakle, njen otac je u tim svojim kako bih rekla, postama i mijenjanju gradova u kojima je bio službenik. Jedan od tih gradova bila je i Korčula i tu je bio svega nekoliko godina, vrlo kratko, ali tu mu se rodilo 2 djece. Karlotin stari brat koji je nažalost napustio ovaj svijet nakon svega nekoliko mjeseci, jer to je sad ovaj dio priče o kojem govorimo, dakle visoki natalitet, ali i mortalitet djece. I Karlota. Karlota je rođena u Korčuli 1870. 7.8. Točno znam taj datum 7. kolovoza zato što je tad bio rođendan njenog djeda, pa onda se taj datum multiplicirao u istraživanju, pa onda mi je to bilo lako upamtiti. I živjeli su tu nekoliko godina, baš u samome gradu. I mislim, točno možete iščitavati te silnice i negdje još uvijek to titranje statusno. Dakle, već nema Republike 60 godina nakon što se ona rodila. Ali oni i dalje još uvijek se kreću i druže u tom jednom pozicioniranom društvu. Pročitala sam, Karlotin krsni kum bio je načelnik Blata. Da. Franko Kalođera, što je recimo isto nama sigurno zanimljivo. Da, ali on je bio, to može zapravo, ali gle, on je bio izaslanik biskupa Marka Kalođere. Dakle, on nije došao samo kao načelnik Blata, nego kao izaslanik biskupa Kalođere. Znači, predstavlja i biskupiju. Dakle, još višu razinu. Ali gle, a druga kuma je bila njezina teta, Nikoleta de Zamanja, koja je došla upravo zbog toga iz Dubrovnika. Što to hoće reći? Da su oni, bez obzira što su oni bili premreženi i što su kumstva bila simboli premrežavanja i nekakvih, kako bih rekla, čvorova društvene čvrstoće ili održavanja, da, ili impregniranosti, hajde recimo, tih
statusnog tog pitanja, ali njena druga kuma je njena teta. Dakle, to je ta jedna okrenutost obitelji, to je to jedno insajdersko... Jedan balans. Mislim, i balans, ali i okrenutost obitelji, jer oni jako drže i jako su držali do te obiteljske posvećenosti i povezanosti. Oni zapravo, često puta sam našla u rukopisnoj ostavštini kako obiteljske uspomene nazivaju svetim uspomenama iz svog obiteljskog vremena. Dakle, nije to baš zanemariva sentenca i zanemariv pogled na vlastito nasljeđe, ali zapravo i na nekakav doživljaj, introspektivni doživljaj vlastitog identiteta. Zanimljivo. Meni je to bilo vrlo, kako bih rekla, komplementarno jedno s drugim, jer jedno se tiče ovaj vanjski efekt impregiranosti društvenog položaja, a ovaj drugi sentimentalnost prema vlastitoj obitelji, koje više nema u onakvim okolnostima raguzijskog nasljeđa koje je nepovratno nestalo. Tada već nepovratno nestalo. Primijetila sam još jedan detalj. Žene, pa i sama Carlotta i u obitelji, odnosno povezane, dosta dugo su živjele. Jesu. Do 90 godina. Jako su dugovječne. To je i mene iznenadilo. To me baš sad iznenadilo za to vrijeme, a kad govorimo opet u kontekstu kojeg smo malo... Ja sam izdvojila 7 ženskih biografija. U tih 7 ženskih biografija mislim da su jedne ili dvije bile recimo do 40-ak godina. Ovo ostalo je sve bilo od 20 do stoljeća. 80, Koja je to 90 godina. Ne znam. Ne znam. Kad smo razgovarali ranije, onda ste mi spomenuli zapravo da mnoštvo tih istraživanja jednostavno krenete pa se otvori jedan prozor, pa se otvori još jedna tema, još jedna priča, još jedna osoba i da nerijetko zapravo imate sve te informacije da ne znate ni kako osoba izgleda. Da. I da onda u jednom zapravo slažete se sami u glavi, naravno, svijeku kako smo mi sve vizualni tipovi. Naravno. I želiš, naravno... Da, imaginacija nije strana. I onda dođete do, ne znam, nakon tog istraživanja dođete do neke fotografije i ugledate tu osobu. Da. To je jedna moja draga kolegica mi jednom rekla, kad sam, dakle, istražila sam sve o ovoj Marijeti Zamanje-Welzel, sve. Onda sam čitavala dnevnike. Onda u tim dnevnicima nađete i na neka vrlo intimna svjedočanstva, pa vam je onda nekako neugodno to transponirati na van. Nekako imate nekad dojam da treba odvagnuti što donijeti u svom tekstu, a što ostaviti tišini arhivskog rukopisa, jer ponekad je nešto zapisano, a sve je zapravo zapisano iz neke želje da se u tom trenutku zapišali. Pitanje je jesu li neke stvari zapisane da bi se kasnije baš tako javno čitali i iščitavale, pa onda tako to mi nekad je bilo onako malo, imala sam neke dileme što staviti, a što ne. Ali u svakom slučaju što se tiče same te činjenice da sam našla onda fotografiju te žene u zbirci u fototeci Dubrovačkih muzeja, ja sam bila izvan sebe od sreće. Onda je mi jedna moja dobra i draga kolegica rekla, eto ti mi zovemo znanstveno ukazanje. Znaš, kad sve znaš i sve istražiš, još ti samo nedostaje da ugledaš to lice. Jer ja sam nju naravno imaginavala. Mislim, je li bila približno slična? Pa zapravo je, da je imala jednu umilnost i milinu. Uopće ta umilnost i blagost, to je nešto što me oduševljava kod ljudi. I kad to zamijetim da netko ima, onda mi je to onako baš jedan, baš dar. To baš nema puno ljudi, moram priznati. Koliko se obitelj Zamanja zadržala u Korčuli? Kasnije su one i u Italiji, tako vrlo kratko. Mislim da su tamo i stariji naraštaj i danas. I danas su. I koliko imaju danas veze sa Korčulom? Vjerojatno ništa, ali s Dubrovnikom. Da. Pa ja sam, kad sam imala predavanje na srodnu temu u Dubrovniku, onda sam tu istu večer, kako sad, mislim, digitalna smo era. Ja nisam digitalno vješta, da se razumijemo uopće, da pače, to se nemam s čime uopće pohvaliti, mogu samo biti kritična prema sebi, ali mogu se razgovarati na Messengeru, Whatsappu i Viberu. Sasvim dovoljno. Okay. I onda sam baš sa nasljednicima, dakle, Carlotta je živjela na Korčuli neko vrijeme, onda je kasnije imala svoje životne dionice i u Zadru i u Trstu i na kraju u Padovi.
Svi njezini nasljednici su danas u Padovi. Ona sama je u 90 i nekoj godini umrla u I Padovi. tamo je i posljednje počivalište. Tamo je posljednje počivalište na Padovanskom groblju, da. A njeni nasljednici su u Padovi i danas, ne dolaze u Dubrovnik, ali tu večer, nakon što sam ja imala predavanje u Dubrovniku, ja sam provela s njima, dakle oni su bili kazivačice za ovaj dio 20. stoljeća, koji Tu se nisam već mogla imali naći u zapravo arhivu. usmenu predaju. To sam imala usmenu predaju i sjajne, bit su sjajne kazivačice. I onda smo razgovarali, ja mislim nekih 2 sata tu večer, i onda mi je rekla Lucia da zapravo njen sin, koji je sad u 20. godinama, silno želi doći u Hrvatsku i želi doći u Dubrovnik, tako da oni nisu dolazili u Dubrovnik sve do sada, ali nekako oni znaju za svoje podrijetlo. Oni Dubrovnik nazivaju Raguza i nose ga stvarno na jedan sentimentalan način. Sad, hoće li, kad oni dođu, to negdje pojačati njihove emotivne silnice prema tom dalekom. Mislim, sad je ipak to prostor njihovog dalekog ishodišta. To je sad već 100 i nešto godina, da. Tako je. Oni su Italijani, mislim. Točno. Da. Ali uvijek je dobro ima veze sa Hrvatskom Dubrovnikom, pogotovo Korčulom. Da, dobro, mislim, to zrcaljenje naših 2 obala je, kako bih rekla, jedna konstanta u svim prošlim stoljećima. Kako bi opisali položaj žena u današnjem društvu? Možete li povući neku paralelu sa ženama koje ste istraživali iz 18., 19., 20. stoljeća? Evo ja ovako nisam istraživala žene tako detaljno kao vi. Ma nisam ni ja baš detaljna, ali evo. Rekla bi da evo, moramo se izlaskom na ulice boriti za neke stvari koje i prava koja smo zapravo već odavno izborili, i to ne bilo kako krvavim putem. A opet nas se hoće nekako staviti u ta 4 zida s tim reproduktivnim pravima, odnosno da smo samo za to, a manje za sve ostalo. Da. Pa, čini mi se ko da je došlo sad jedno vrijeme, da ko da je bilo jedno vrijeme stagnacija, sad ko da čak idemo i koji korak unazad. Puno se postiglo, naravno, nema tu govora, ali... Da. Pa, mislim, dijelom ste i kazali, mislim, naravno da drastične razlike postoje, ali ono što je neočekivano i što je možda i anakrono u ovom vremenu je upravo to da se ponovno reflektori fokusiraju na nešto za što se mislilo da se već davno otvorilo i prepustilo prostoru žene. Ono što mene iznenađuje je to propitivanje ženinih sloboda. Meni se čini da je sloboda jedna tako elementarna kategorija koja bi trebala doći u svoju zonu neupitnosti u ovom razdoblju u 21. stoljeću. Tako da je začuđujuće da se zapravo ponovno neka pitanja i propitivanja ženskih prava dovode pod upitnike. A dovode se. Eto, to je recimo nešto što nije za očekivati u ovom vremenu, jer se nekako pretpostavlja da sve ono što je jednom riješeno idemo dalje, otvaramo neke nove prostore gdje bi se možda nešto moglo još bistriti, ali ne se vraćati na nešto što mislim da je već u sferi osobnih odluka posve jasno, pa i etički pozicionirano. Jeste li možda u svojim istraživanjima naišli na neke poznate ličnosti ili manje poznate ličnosti koje su doprinijele današnjem položaju žena? Ne, zato što ja upravo istražujem te tihe male žene koje imaju te svoje tihe biografije i naizgled nisu doprinijele i naizgled nije ih katapultiralo vrijeme, okolnosti, njihove osobnosti ili nešto slično. Dapače, ja baš volim istraživati tako te tihe male biografije koje zapravo ostavljaju svoj trag. Ostavljaju svoj trag, ali možda ne onako frontmenski, vidiš, opet menski, dakle, ne, opet smo tu kod menovac. Da, patrijarhalni prizvuk. Da, mislim. Ali ne, nisam, idem drugim putem. To mi se super sviđa zapravo vaš ciklus predavanja, baš tema svijet nevidljivih, odnosno vidljivih žena. Da. To zapravo jedna tranzicija, možemo reći da upravo i vi ste i radili i radite na tome da iz tog nevidljivog
svijeta pređu u Da, točno. Možete nam reći? Da, to je smislila Pa moja kolegica, doktorica znanosti Monika Grdiša-Asić, taj uopće ciklus propitivanja žena u mjesecu žena. I evo, mislim, nismo mi baš dugo u tom kontinuitetu, ovo nam je zapravo druga godina da smo, ali negdje tako izbistrimo neku temu, ali mislimo da vrijedi. Recimo, moja kolegice istražuje sluškinje, ona će imati predavanje baš o sluškinjama. Gle, mislim, Ivo Vojnović je to tako lijepo i jasno rekao u svojoj trilogiji, mislim da je to u Allons enfants. Kad sluškinja govori vlasteli da vam nas nema, ni vas ne bi bilo. Hoću reći, mislim, sluškinje su naizgled marginalna skupina, ali mislim vrlo važne u tom pronošenju. Mislim, sluškinje su dojile vlasteusku djecu, sluškinje su u konačnici bile izlostavljane. Marin Držić o sluškinjama govori jedan od najljepših ženskih monologa je Mionin monolog iz Grižule Držićeve. Dakle, što je možda još i veći, u svakom slučaju, veći hint, zato što Marin Držić, dakle, muškom rukom piše jedan od najljepših ženskih monologa iz 16. stoljeća. Ivo Vojnović također vrlo jasno čitatelju daje do znanja da su sluškinje vrlo bitne. Tako da će moja kolegica, dakle, imati predavanje o sluškinjama. Jedna je već imala predavanje o učiteljicama 19. stoljeća i to je ta vidljivost. I naša gospođa Sani Sardelić. Još, da, i htjela sam reći, imamo ekstenziju prema Korčuli, što nije nebitno jer to je sve negdje dokaz da smo iz istog mediteranskog kruga i da smo iz istog nasljeđa i da zapravo bistrimo tu mediteransku vibraciju. Ona će imati predavanje o mljekaricama. Tako da čini mi se da ćemo ove godine tako napraviti jedan mali, ženski, nenametljivi puzzle. Do godine nek bude nametljiv. I to što više. Što nam žene iz prošlosti mogu poručiti danas? Što od njih možemo naučiti i implementirati u našu današnju svakodnevnicu? Gle, ja ti mislim da je tu zapravo prvo neko pitanje medija. Jer, na primjer, o svem ovome što sam ja predavala i o čemu bih dovršila knjigu, da je to već u mediju književnosti, to bi možda bilo pitko i to bi možda tako bilo za čitanje, jer bi te osobe i bili likovi, pa bi se onda moglo doraditi, pa bi ih se spisateljski možda moglo photoshopirati, govoreći rječnikom suvremene ere. Ili recimo da smo u mediju filmske umjetnosti, to bi možda onako bio nekakav film sa ženskim temama. Pa tako je isto meni i prošlost kao takva medij. Pitanje je što možemo iščitati. Ono što mislimo da je smisleno, ali činjenica je da ono što svakako ima smisla je iščitavati s respektom nečije živote. Iščitavati tu snagu postojanosti, toleranciju, ljubav, trpljivost, mislim, osjećaje. Ono zapravo kad sve to faktografski ogoli i kad tu faktografiju tih površinskih zbivanja i manifestacija gdje je tko živio, imao dijete s nekim, bračno, izvanbračno, kad to sve stavim sa strane, ono što mi ostaje je osjećajnost koja vodi ljude u životu. Za nekoga je to plošna želja za uspjehom, ne znam, ambicija ili već nešto slično. Ja osobno mislim da je puno bogatiji ovaj dio emotivnog kolorita koji osoba nosi u sebi. Sad ja tu stjecajem okolnosti istražujem žene, ali isto bih vam rekla i da me pitate za muškarce. Sasvim. Osim toga, sa svim tim ženama su bili u njihovom okruženju ili njihovi očevi, ili njihovi muževi, ili njihovi sinovi. Mislim, kako god, ja sam zaista za tu inherentnost svijeta. Mislim, nemam dapače. Mislim da uvijek bogatstvo oplemenjuje u svakom smislu, pa i bogatstvo stavova, pa i bogatstvo anomalija, ako ćemo, jer
nema bezgrešnih. Mislim, ovo je sve negdje, čini mi se, ja to tako doživljavam, bio hod prema nekom boljem svijetu. E sad je ontološko pitanje i pitanje svih pitanja, idemo li mi prema boljem svijetu? I što je bolji U svijet? nekim aspektima sigurno da. Gle, željeli bismo sigurno, a sad je pitanje izvedbene umjetnosti života. Znaš, Baš ste lijepo to rekli. da, zapravo. valjda. Kad se družimo i vidimo ponovno u Korčuli. Pa ne znam. U svakom slučaju i ovaj moj dolazak je ostvaren na ljubaznim pozivom ravnateljice knjižnice Ivan Vidali i Milojke Skokandić. Gle, možda sad vrijeme da Milojka dođe u Dubrovnik. Pa onda kad Milojka dođe u Dubrovnik, onda će se opet vratiti na Korčulu. Da. Slažem se. Da. A jedva čekam ponovno da nam dođete, I ja. da se vidimo i hvala. Hvala vam Baš puno. jako